Sada bih dao riječ potpredsjedniku Vlade Tomi Medvedu da nas izvijesti najprije o aktivnostima koje se odnose na sustav nacionalne sigurnosti, a potom i o prvoj točci, a ona je vezana za potres. Izvolite, potpredsjedniče. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Vezano uz okolnosti ruske agresije na Ukrajinu, želim vas izvijestiti da su sve sastavnice sustava domovinske sigurnosti spremne za izvršenje zadaća u okviru svojih nadležnosti. Glede aktivnosti koje provodimo u procesu obnove Banovine, intenziviramo dinamiku sveobuhvatne obnove, što uključuje nekonstrukcijsku i konstrukcijsku obnovu, te izgradnju obiteljskih kuća i višestambenih objekata. Ulažemo dodatne napore kako bi svi stradalnici na potresom pogođenom području se mogli vratiti u svoje domove. Konkretno, što se tiče izgradnje zamjenskih obiteljskih kuća, do sada su potpisani ugovori sa izvođačima radova za izgradnju ukupno 90 obiteljskih kuća. Jednako tako da smo do sada u procesu nekonstrukcijske obnove oštećenih obiteljskih kuća obnovili 1596 obiteljskih kuća, a njih 865 radovi su u tijeku. I ono što svakako je važno, da provodimo intenzivno nužne radnje, a vezane za pokretanje izgradnje 20 višestambenih zgrada na potresom pogođenom području, i prvih 10 višestambenih zgrada izvođači će biti odabrani 9. ožujka. Dakle, ovo su pokazatelji o naporima koje provodimo u procesu obnove nakon potresa. Evo, toliko predsjedniče, hvala. Hvala vam lijepa, potpredsjedniče Medved. Primili smo na znanje ovu informaciju.